Dobro jutro iz srca Gorskog kotara, zaista ugodna temperatura ovdje u kanjonu Kamačnik. Došli smo bez problema, bez gužvi u prometu. Evo za sad početak nekoliko obavijesti. Bakarska manifestacija šetnja kroz povijest koju je trebala početi danas, javili su nam iz tamošnje turističke zajednice, se odgađa i to zbog vremena, odnosno zbog visokih temperatura kako su trebali kroz bakar hodati sa bakljama. Eto, odlučili su to ipak ne napraviti kako se ne bi stvorili dodatni problemi, te su samu manifestaciju prebacili za rujan. A u Delnicama traje, odnosno počinje danas Kotar Fest. Na taj način donose se i dovode kulturni sadržaj u srce Gorskog Kotara. Evo, i mi smo, kao što sam rekla, u kanjonu Kamačnik. Ima dosta razloga zašto doći ovdje. Eto, zapravo maknuti se možda sa onih visokih temperatura koje nam ovih dana vladaju. A dosjetljivi Gorani smislili su brojne manifestacije i brojne događanja kako bi upravo i ovaj prekrasan kanjon, ovi prekrasni slapovi, osim ovom vizurom prirode, bili zanimljivi i sa dodatnim sadržajima. Što možemo pronaći ovdje na području grada Vrbovskog, odnosno u kanjonu Kamačnika, zna Tatjana, koje želim dobro jutro. Dobro jutro i vama. Vi ste odlučili pokazati ne samo ovu prekrasnu prirodu, nego za turiste koji, čini mi se, su sve brojniji i u ovom kraju Lijepe naše, pripremiti brojna događanja. Što nas čeka u Kamačniku, dođemo li? Pa evo, kao što ste sami rekli, ovako osvježavajuće lijepo jutro svakako je dobra pozivnica našim gostima da se otpute u Kamačnik. Eto, samo na pola puta između Zagreba i Rijeke, tu smo na dohvat ruke. Evo, uspješno smo odradili jednu ribarsku manifestaciju. Potom sada nas očekuju malo sportskog ovoga sadržaja. Dakle, pred nama je drugo kolobo za sportsko ljeto. Pozivamo sve sportaše i rekreativce da nam se odezovu. A potom ćemo onda malo zakoračiti već u neke jesenske dane, sa Severinsko večeri, sa tradicionalnom bundevijadom, sa, eto, pregrštom i nizom naših brojnih manifestacija. Kamačnik je 60 km od Rijeke, 70 km od Zagreba. Čak su se potrudili napraviti i program 4-godišnja doba kako bi ovdje bilo zanimljivo tijekom cijele godine. A ono što je u svakom slučaju interesantno je da vašim gostima želite pokazati tradiciju ovoga kraja. Gospođa Marija, jutro s nama u pravoj vrbošćanskoj nošnji. Da, to je naša originalna senjarska nošnja koju smo napravili repliku po starim slikama. I cilj nam je bilo da podsjetimo starije i upoznamo mlađe kako je bilo nekada i kako se živjelo teško u Gorskom Kotaru. Evo, to je naš... I ovdje imamo, ako se ne varam, i kuću u kojoj ste zapravo pokazali kako je izgledao život nekada. Da, dobili smo kuću od grada, to je jedna stara kuća koju smo mi pokušali adaptirati i unutra smo postavili kako je nekad izgledala spavača soba sa svim dodacima i kuhinja. Još nam sad radimo na tome, tkalački stan smo nabavili. Nekada su žene po zimi jako puno tkale, prele, vunu, i to je bilo ono najosnovnije za preživljavanje. Hvala vam lijepa, gospođa Marija. Eto, i to je još jedan razlog zašto doći ovdje u srce Gorskog Kotara. Mi u našem sljedećem javljanju ostajemo u zelenom srcu Hrvatske i vodimo vas na jedan adrenalinski izazov. Lako gore. Dobro vam jutro. Običali smo vas dovesti u adrenalinski park i jesmo. U tršu smo, u prekrasnoj šumici zelenilu zelenoga srca Hrvatske. Jedna je to od novih ponuda što se može pronaći ovdje iz ovih vrućih ljetnih mjeseci. U svakom slučaju je dobro se maknuti barem na jedan dan sa mora. A što nas čeka ovdje u tršu, zna Alen. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svima. Dakle, nalazimo se u tršu, u adrenalinskom parku Tršće. On se sastoji od 13 platformi koje su postavljene na bukvama. Međusobno su povezane sa 8 različitih mostova, različite težine i sa 3 ziplajna. Dakle, spuštanje koloturom po čeličnoj sali. Reci. Koliko sam shvatila, od 2 pa sve do 9 metara visine, koliko mi moramo biti fizički spremni? Da li mogu ja proći ili pak mora biti možda malo više sportaš? Pa u principu svaki može proći, ne morate biti neki sportaš da bi to prošli, jer smo baš tako koncipirali da manje više svaki može proći. Znači, minimalna fizička sprema i proći ćete cijeli park. 45 minuta do sat vremena? Ma da, recimo, neki mogu i za 30 minuta, ali u principu 45 minuta za
nekog prosječnog čovjeka da prođe jedan krug po cijelim tim poljima. Alena, uvjerili ste me kako je ovo vrlo sigurno. Ono što me zanima, koliko moramo biti stari ili mladi da bi mogli proći? Da, ograničenje je za djecu, znači 10 godina minimalno, pa sve na više. Jer manje djece su nam ipak premala da bi se uopće mogla kopčati na ove sele. To je u redu, jer evo prošloga smo tjedna bili u Nacionalnom parku Risnjak, tamo je adrenalinski park za najmlađe. Mi možemo pokušati ovo, ja nikada do sada nisam prolazila kroz adrenalinski park, učinit ću to sad sa ovom sajlom i poželite mi sreću. Evo vam kasnije javim kako je prošlo. Lijep pozdrav iz Tršća. Nismo vidjeli kraj ove priče, ja vjerujem da je završila Ivana naša vrlo uspješno. Ti avanturistički adventure parkovi su odlični, imala sam prilike probati nedavno jedan u okolici Gospića. Nije vam sve jedno prvo neko vrijeme, ali u svakom slučaju možda da se vratimo Ivani još kratko da vidimo kako je prošlo. Ja uspjela, da. Ovo nam je još uvijek Zagreb. Ruka.